Ok, u principu svaki website se nalazi na računalu koje je dostupno na cijelom internetu, znači bilo šta doslovno, koja god stranica vam pada na pamet, pa i ovaj CTF Time je na nekom serveru, server / računalo, koje je dostupno na cijelom internetu. Komunikacija na internetu mora biti standardizirana, zato što postoje mnogi različiti uređaji, operacijski sustav, web browseri i tako dalje. Znači, ja sad s Lenovo ThinkPada koji je na Windowsu moram znat komunicirati sa nekim na iPhoneu, sa nekim na Macu, sa nekim na Androidu i tako dalje. Da bi se postigla ta standardizacija, koriste se protokoli, jedan od njih je HTTP. Funkcionira tako da klijent, odnosno web browser, pošalje zahtjev, neki request na neku stranicu, na primjer youtube.com. Taj YouTube je na nekom serveru i pošalje u tom zahtjevu akciju koju želi obaviti na toj stranici. Najčešće akcije su post i get. Get dohvaća sadržaj, post šalje sadržaj. I sad ovdje je jedan primjer get requesta, pa ćemo proći stavku po stavku. U principu, ja ću samo simulirati sličnu stvar ovdje. Ok, za ovaj primjer koristim jedan program koji se zove Burp Suite. Proći ćemo ga svi skupa u jednom trenutku, ali trenutno nije tema taj program. Pomoću njega ću samo uhvatiti jedan request pa pokazati da zapravo izgleda vrlo slično kao i ovo tu, a onda ćemo, označio sam ih ovako, 1, 2, 3 po linijama, pa ćemo pokazati šta svaka znači. Ok, intercept on. Gdje su mi sad programi? Evo ih. Znači idemo na youtube.com. Tu ćete zapravo vidjeti koliko smeća ima u tim paketima, znači koliko se zapravo šalje podataka prema Google koje mi kao korisnici uopće nismo poslali, nego u pozadini se šalje onak more stvari, analitike i ostali gluposti, mislim gluposti, da, bitne za marketing. Znači ovaj paket prema Complete Search Firefox ću dropat, to mi ne treba. Ok, samo da objasnim kratko. Znači, paket prije nego što dođe do YouTube-ovog servera prođe kroz moj proxy, znači to je jedan uređaj koji, ajmo to tako pojednostaviti, hvata sve pakete. I sad kad maknem ove gluposti, vidiš, ovo je recimo zanimljivo. Kako prima analitiku, znači i request koji ja nisam poslao, YO, on ga šalje Google da može pratiti šta se događa. I onda hvata i request koji sam poslao, to je YouTube. I sad on šalje sličnu stvar. Znači šalje get, request, host to YouTube i dalje neke stvari koje ćemo sad proći na ovom primjeru. Znači prva linija kaže serveru koju akciju klijent želi napraviti na serveru. To je get. Get znači da klijent želi dohvatiti sadržaj stranice. Iako se get i post requestovi u teoriji koriste za dohvaćanje i za slanje sadržaja, mogu se nepravilno implementirati i to je u principu ono što nas sa offensive strane zanima. Znači, kad smo napadači, zanimaju nas nepravilne implementacije. Drugi dio prve linije odnosi se na putanju, odnosno ovaj URL, koji je akcija usmjerena. Znači, dohvati ovo s te putanje. U ovom primjeru klijent želi dohvatiti login page sa servera. A treći dio prve linije, to je ovaj ovdje HTTP 1.1, odnosi se na protokol. Znači, u ovom slučaju radi se o protokolu HTTP verzije 1.1. Sve ovo ostalo su takozvani HTTP headeri. I headere koriste i klijent i server da bi međusobno razmijenili neke dodatne informacije.
Znači doslovno komunikacija izgleda, da ne kažem, kao pošta. Svaki header je obično u formatu ime i vrijednost, recimo header accept, ovo je ime, ovo je vrijednost, ovo je ime, ovo je vrijednost, ovo je ime, ovo je vrijednost i tako dalje. A headeri koji su korišteni u ovom primjeru su host, koristi se da bi se poslao domain name servera, znači ime servera kojem se želi pristupiti, s kojeg se želi dohvatiti stranica. Ovdje je host YouTube, znači ja sam zatražio YouTube da mi se učita. Ovdje, kao što sam već rekao, je neki local host na portu 3000, ali doćemo i do portova za 2 predavanja. To je korisno u situacijama kad server posjeduje više web stranica i na taj način zna točno koju stranicu treba poslati klijentu. User agent specificira koji browser šalje request, znači ja u ovom trenutku koristim Mozilla 5.0 koja je prilagođena za Ubuntu, Linux, bla bla bla. To je korisno zato je što različiti web browseri imaju različite mehanizme za prikaz istih web stranica i pomoću ovog headera serveri točno znaju što treba vratiti u ovisnosti o tome koji im je web browser poslao zahtjev. Recimo Vlado je web developer i on zna da neke stvari koje razvije ne čitaju isto Mozilla Firefox i Edge Microsoftov, tako da pomoću toga zapravo server točno zna koju verziju dokumenta treba vratiti da bi se ispravno učitao u browseru. Kad server primi zahtjev, taj zahtjev se zove HTTP request, server na njega i odgovara. Taj odgovor zove se HTTP response. U ovom slučaju HTTP response izgleda ovako. Ja ću ga ovdje isto prebaciti. Evo ga. I pokazat ću ovdje na primjeru kako će meni YouTube odgovoriti. Samo mu moram označiti da on meni hvata taj response. Označit ću da mi proxy uhvati odgovor od servera. Sad vi vidite ispod ovoga koliko se tu nakotilo requestova koje ja uopće nisam poslao. Koje browser šalje samo tako, po svom. Ovo je naravno, ova strelica pokazuje smjer, tako da ću ja vrlo lako prepoznat koji je moj response koji mi treba. Ma da, ali neću ih propustiti, ja ih hoću odbaciti. Zato što sam paranoičan. Bajde, počeo sam čitati knjigu, zove se Samo paranoični preživljavaju. Nisam stigao daleko, ali mogla bi biti dobra knjiga. Evo, znači, ovo je odgovor koji izgleda dosta slično. Nekakav protokol, nekakav status kod, nekakvi headeri. Ali ajmo mi sad na naš primjer. Opet prva linija, imamo verziju protokola. Kaže HTTP 1.1, to smo već vidjeli. Drugi dio prve linije je nešto što se zove status, odnosno response kod. Response kodove server koristi kako bi označio status requesta. Response kodovi su podijeljeni u klase. Kad je prvi broj 1, to su nekakvi informacijski requestovi. Kad je prvi broj 2, to su uspješni requestovi. Ovaj je na primjer takav, uspješan request, status OK. Znači, zatražili smo prikazivanje YouTube stranice i YouTube server nam je vratio response OK. Primio sam tvoj zahtjev, evo ti stranica. Ako slučajno dobijemo broj 3, to znači da je to neko preusmjerenje. Ovdje smo ga na primjer dobili. 301 moved permanently, znači da zapravo server do kojeg sam ja došao gađajući youtube.com će taj zahtjev preusmjeriti, odnosno na čistom hrvatskom redirektat će ga na neki drugi server. Kad je prva znamenka 4, svi znate poznatu i čuvenu grešku 404, server ili file not found, znači to je neka greška na klijentu. A kad je prvi broj 5, to je neka greška na serveru. Znači neki internal error. Kad vidite grešku 5, znači nije do vas.
ali kad vidite grešku 4 znači da je do vas. Ili da gađate stranicu koja ne postoji, ili da vam je nešto s konfiguracijom ili bilo šta drugo. Linije 2 do 8 označavaju response headere koji se koriste da server pošalje dodatne informacije klijentu, znači isto kao i kod requesta. Vidimo da druga linija započinje s ovim x-. To je obično format custom headera. Kad god vidimo nešto tako slično, onda vrijedi malo obratiti pažnju i vidjeti šta to zapravo znači, u kojem kontekstu se šalje. Nakon linije 6, ako je request bio uspješan, server šalje sadržaj stranice. Ovdje su samo dva retka, da ne ispisujem cijeli HTML stranice. Klijent obično može tražiti više različitih tipova datoteka od servera, najčešće dohvaća ili HTML ili JavaScript ili CSS. HTML je sintaksa i jezik korišten za definiranje strukture stranica, znači za položaj elemenata, gdje će biti naslov, gdje će biti logo, ako stranica prikazuje slike, gdje će one biti smještene u odnosu na druge elemente, u odnosu na tekstove i ostalo. JavaScript se koristi da izvrši akcije povezane sa HTML-om. Znači mi smo već radili, ako se sjećate, one XSS payloade, pa smo tamo pisali one JavaScript kodove u kojima smo generirali alerte. Ili recimo, najčešći primjer je web shop, kad kliknete, ne znam, na onaj plusić pa vam doda još jedan proizvod. Ne smijem ja ovo sad ispada ko reklama. Uglavnom, kupujete mlijeko i hoćete ne samo jedno nego 3 mlijeka, onda 2 put kliknete na onaj plusić i stranica se ažurira i pokaže vam se 3 mlijeka. I kliknete dodaj u košaricu. Znači to sve odrađuje JavaScript u pozadini. CSS se koristi da doda stilove i grafički uredi web stranice. Znači HTML daje strukturu, to je kao nekakav kostur u ljudskom tijelu, a CSS je ono što daje nekakav vizualan oblik. Znači daje neki lijepi font, daje neki bold, daje taj vizualan aspekt web stranici. Neke korisne stvari o HTTP protokolu. Bitno je znati da je stateless, znači da nema stanja, a to znači da server na temelju samog protokola ne može pratiti redoslijed requestova koje klijent šalje. Sa sigurnosnog aspekta jako je bitno znati da je HTTP nekriptiran i često se koristi u kombinaciji sa TLS-om kako bi stvorio HTTPS protokol. HTTPS protokol je enkriptirana verzija HTTP protokola. Znači, ako pošaljem password HTTP protokolom i nekoga uhvati na mreži, moći će ga pročitati. Međutim, ako pošaljem password HTTPS protokolom, ako neko i uhvati taj paket sa tim passwordom, bit će enkriptiran i najbolje bi bilo da ga nikad ne može dekriptirati, znači da nikad ne može saznat password, ali ako se to desi, to je sigurnosna greškica. HTTPS koristi certifikate kako bi provjerio da je web stranica doista onakva kakvom se predstavlja. I tu je analogija da se svako može predstaviti lažnim imenom, ali ako pruži osobnu iskaznicu, tad više nema proizvoljnih imena. Tad se točno zna s kim se razgovara. Ono što je bitno reći je da danas u principu sve ozbiljne stranice koriste HTTPS, tako da se ne morate brinuti, čak i ako nekim stranicama pokušate pristupiti HTTP protokolom, server je već unaprijed konfiguriran da preusmjeri taj zahtjev na HTTPS protokol. HTTP protokol se po defaultu pokreće na portu 80, a HTTPS na portu 443. Puno više stvari je potrebno za uspostavljanje konekcije od klijenta do servera, a HTTP je samo dio toga. Znači ovo je sad jedan mali podskup cijele te priče kako se uspostavlja veza između dva uređaja na mreži. Jednom kad sam predavao sličnu temu, dobio sam pitanje, ok, ako HTTP ne može pratiti stanja, kako server može pratiti šta klijent, odnosno mi, radimo. Naprimjer, ako smo logirani u web shop i kupujemo proizvode, kako server zna
ako ja i Vlado istovremeno klikćemo kako server zna da sam ja kupio mlijeko, a Vlado je kupio meso? Odgovor na njega je riječ cookies. Svi ih znate, svi ste čuli za njih, stalno vas web stranice pitaju želite li ih dopustiti ili blokirati ili samo neke pustiti, a blokirati ostale. I cookiesi su stringovi koji su slično kao oni naši HTTP headeri, u istom su obliku ime, dvotočka vrijednost i mogu se koristiti za različite namjene. Za sada ćemo se usredotočiti na njihovu ulogu u upravljanju sesijama. A upravljanje sesijama zapravo se odnosi na početnu problematiku. Kako server prati međusobno povezane akcije koje korisnik radi. Sesije se obično stvaraju na sljedeći način. Znači, s jedne strane korisnik, odnosno klijent, šalje korisničko ime i lozinku serveru kako bi se autenticirao. Bilo koja login forma. Znači, server provjerava jesu li podaci točni i postavlja neki cookie. I svaki put kad korisnik izvrši akciju, klijentov browser pošalje cookie kao dio zahtjeva prema serveru. Možemo ga pronaći u headeru requesta, znači, di sam? Ovdje. Znači, jedan od headera ovdje bi bio cookie. U ovom primjeru da sam se ja pokušao registrirati na YouTube. Odnosno, možda ne konkretno na YouTube, ali na neku stranicu koja radi na taj način. Nisam testirao za YouTube pa ne znam, možda i YouTube radi na taj način. Server provjerava cookie kako bi odlučio da li je korisnik ovlašten da izvrši akciju koju je namjeravao. Šta to znači? To znači da kada se mi prijavimo kao neki korisnik, ja recimo ako se prijavim kao korisnik u webshop neke stranice, ja sam ovlašten da kupim nešto, ali ako postoji button za delete ili nešto, ja možda nisam ovlašten da obrišem neki proizvod. Ja sam ovlašten da obrišem proizvod iz svoje košarice, ali možda ne iz tuđe košarice ili ne iz baze podataka. Naravno, ako to uspijem, to je sigurnosna greška. Ono što treba napomenuti je da će vrijednost cookija ponekad biti enkodirana, a to se radi zato što klijent i server ponekad ne mogu interpretirati ili obraditi određene znakove. Kako bi se riješio taj problem, vrijednost cookija se enkodira prilikom slanja i dekodira se na drugoj strani. Znači vrijedi i kod requestova i kod responsova. Na neki način svodi se taj sadržaj cookija na zajednički jezik koji se sigurno može interpretirati u browseru i onda na taj način se izbjegavaju greške. Najčešća vrijednost kodiranja za cookije je Base64 kodiranje koje ćemo puno koristiti i u CTF-ovima i u svim drugim zadacima i relativno lako se može dekodirati kroz one online dekodere, a mi ćemo pokazati i matematiku koja stoji iza toga, koji uvijek. Sad, kako razmišljaju napadači? Naravno, prvo pokušavaju shvatiti kako se cookie koriste za upravljanje sesijom i koristeći Burp Suite, kao što sam ja ovdje koristio, napadači bi preskali svaki request i response u komunikaciji između klijenta i servera kako bi ispitali na koji način server postavlja cookije. Uobičajene karakteristike nesigurnog upravljanja sesijama uključuju korištenje fiksne vrijednosti cookija i korištenje predvidljive vrijednosti kao dijela cookija. Znači, ako se upravljanje cookijima ne implementira na ispravan način, posljedica može biti da neko nekome ukrade sesiju. To znači da Vlado napadne server, shvati kako se generiraju cookie i onda upadne u moju sesiju, preuzme moj račun i za moje novce kupi 25 kartona mlijeka, na primjer. Što se tiče korištenja fiksne vrijednosti cookija, ako napadač dobije vrijednost cookija od korisnika i ta vrijednost je uvijek ista, znači napadač može iskoristiti taj cookie da ostvari neovlašten pristup tuđem korisničkom računu i dalje ga koristi lažno se predstavljajući. Znači ovo što sam sad rekao. On ide dalje kroz server i radi gluposti u moje ime. Rješenje za to je da se vrijednost cookija random generira svaki put kad se korisnik prijavi. I na taj način, čak i ako napadač u toku jedne sesije uspije uhvatiti cookie od korisnika, ne bi ga mogao koristiti dugotrajno.
znači za tjedan dana, jer će isteći, nego smanjuje mu se vrijeme unutar kojeg može izvršiti neki napad. Što se tiče korištenja predvidljive vrijednosti kao dijela kukija, ako server stvara kukije koji koriste predvidljive vrijednosti, poput korisničkog imena ili brojeva, napadač bi mogao postaviti vlastiti cookie u request kojeg bi server prihvatio i autenticirao i dopustio napadaču korištenje tuđeg korisničkog računa. Taj napad se inače zove account takeover i pokazivat ćemo ga. Šta da vam kažem. Dešavalo se ranije, u moderno vrijeme baš i ne toliko, ali ranije je to bilo često. Sjećam se, davno su tako krali i Facebook sesije. Rješenje za to je implementacija u kojoj se vrijednost cookija potpuno random generiraju, tako da se ne mogu pogoditi. I tu ako je neko vidio onaj video koji sam slao sa onim lava lampama, to je na primjer jedno od prijedloga rješenja. Sad, osim Burp Suite za pregled i manipulaciju cookija možemo koristiti i Inspect Element opciju unutar browsera. I do nje dolazimo desnim klikom unutar browsera i odabirom Inspect Element. Ja ću to pokazati ovdje. Znači, možemo ovako. Svaki browser ima neku svoju kraticu, tako da to provjerite kako je u vašem browseru, ne znam ko koristi Chrome, Brave, Firefox, Edge, bacite oko, ovo je u principu taj Inspect Element. A da bi vidjeli cookije, otvorit ćemo konzolu Developers Tools i u njoj ćemo odabrati Application i Cookies. Ovo je Mozilla pa je tu malo drugačije i zapravo ćemo na taj način dobiti popis svih naših cookija koje koristimo svjesno ili nesvjesno na pojedinim web stranicama. Znači, vidjeli ste i sami ovdje u Burpu, evo, ja sam poslao jedan zahtjev, a koliko stvari sam do sad i odbacio i dobio ponudu da se opet automatski pošalju, ali evo, opet ih odbacujem. Dvostrukim klikom na cookie možemo mijenjati naziv, možemo mijenjati vrijednost bilo kojeg od cookija, jer se cookie spremaju kao mali fajlovi na naš hard disk, znači doslovno ih možemo naći na nekoj putanji. Sad, to je to što se tiče službenog dijela predavanja.